Najodaniji psi su među najpopularnijim pasminama pasa na svijetu jer daju sve za svoju obitelj, uvijek će je vjerno paziti i dati će čak i svoj život da je zaštite. Želite li vidjeti top 20 najodanijih pasmina pasa na cijelome svijetu? Znam da je odgovor da, ali prije ne okrenemo suvislo, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje da učine isto. A sada, top 20 najodanijih pasmina pasa na svijetu. Na 20. mjestu nalazi se Bull Mastiff. Poznati kao neustrašivi obiteljski čuvar, Bull Mastiff može biti odlični kućni ljubimac. Oni su također odani, posjeduju moćan izgled i neustrašiv karakter, što definitivno nije dobar znak niti jednom potencijalnom uljezu, slažiš li se? Na 19. mjestu nalazi se njemačka doga. Njemačka doga ili nježni div je izuzetno obožavani kućni ljubimac. Zašto? Ova činjenica ne iznenađuje ljubitelje pasa jer je poznato kako su psi ove pasmine izuzetno osjećajni, prijateljski i naravno kao šećer na kraju, odani. Na 18. mjestu nalazi se australski ovčar. Australski ovčari su privrženi psi koje je lagano dresirati jer su poslušni, pametni i obožavaju kada trebaju nešto raditi. Također, još jedan razlog za to je i njihova velika odanost prema vlasniku. Na 17. mjestu nalazi se čivava. Chihuahua je mali i hrabri psić s ogromnom osobnošću. Također, oni su odani psi koji ne samo da će se suprotstaviti svakome bez obzira na veličinu, već će postati izuzetno destruktivni ako im ne posvećujete pažnju. Na 16. mjestu nalazi se Newfoundland. Newfoundlandi su veliki i jaki psi, te nježni, dobri i prije svega odani kućni ljubimci. Dakle, posjeduju izuzetno nježan temperament, vole sve članove svoje obitelji i samo žele odano udovoljiti vlasnicima. Zvuči dobro, zar ne? Na 15. mjestu najodanijih pasmina pasa na svijetu nalazi se veliki šnaucer. Veliki šnauceri su poznati radni psi koji mogu biti izuzetno predani zadatku, ali također i dobri kućni ljubimci. Naime, oni su odani i vjerni svojim vlasnicima i mogu biti odlični čuvari obitelji. Na 14. mjestu nalazi se Labrador Retriever. Najpopularniji psi na svijetu koji obožavaju pomagati ljudima jer su im izuzetno odani, zovu se naravno Labrador Retrieveri. Labradori jednostavno obožavaju ljude i odano će vas poslušati kroz cijeli svoj život. Na 13. mjestu najodanijih pasmina pasa na svijetu nalazi se Zlatni Retriever. Zlatni Retrieveri su još jedni odlični obiteljski psi koji žele udovoljiti svojim vlasnicima i izuzetno su vjerni i dobri kućni ljubimci. Ipak oni su dobri prema svima, tako da nisu dobri čuvari, ali mogu biti dobri terapijski psi. Na 12. mjestu nalazi se Cane Corso pas. Cane Corso je odlični pas čuvar koji je izvrstan u svom poslu i izuzetno je odan vlasniku i obitelji koju štiti. Iako su za zaštitu bili korišteni i poznati su još od vremena Rimskog carstva, danas ih se naziva talijanskim psima čuvarima kuća i obitelji. Na 11. mjestu nalazi se belgijski Malinois. Belgijski ovčar Malinois je poznat po izuzetnoj odanosti, koncentraciji, izdržljivosti i brzoj reakciji te predanosti poslu. Upravo zbog ovih odličnih karakteristika danas imaju široki spektar primjene za razne zadaće policijskih i vojnih pasa. Na 10. mjestu najodanijih pasmina pasa na cijelom svijetu nalazi se šetlandski ovčar. Šetlandski ovčar je izuzetno odani pastirski pas porijeklom sa Škotske. Oni zahtijevaju puno pažnje i nježnu obitelj, ali zato daju potpunu odanost i veliku emocionalnu povezanost. Na 9. mjestu nalazi se Pirinejski planinski pas. Pirinejski planinski pas je veliki, radni i izuzetno odani i nježni zaštitnik obitelji i životinjica koje im povjerite na čuvanje. S druge strane, on je agresivni i neustrašivi prema svim neprijateljima. Na 8. mjestu nalazi se mađarski pastirski pas Kuvas. Kuvas je drevni mađarski pastirski pas kojemu su odano znali cijeniti od davnina kraljevske obitelji koje su ih koristile kao pse čuvare i pse čuvare stoke. A danas su oni izuzetno vjerni, lijepi i zaštitnički nastrojeni kućni ljubimci. Na 7. mjestu liste najodanijih pasmina pasa na svijetu nalazi se američki staffordski terijer. Američki staffordski terijer je pas koji voli djecu i sve članove svoje obitelji te vole provoditi vrijeme s ljudima. Sa druge strane, oni su odani i vjerni svojim vlasnicima, a tu činjenicu neki koriste kako bi ih natjerali da sudjeluju u borbama pasa i napadaju druge pse kako bi zaštitili svoje vlasnike. Na 6. mjestu nalazi se dugodlaki škotski ovčar. Dugodlaki škotski ovčar je jako lijepi psić s ogromnom dugom dlakom i popularno su doživjeli zbog sudjelovanja u izdanjima raznih knjiga, filmova i TV serija o psima.
Manje je poznato kako su oni zaštitnički nastrojeni psi koji će dati sve od sebe da odano i vjerno štite svoju obitelj. Na petom mjestu najodanijih pasmina pasa na svijetu nalazi se njemački bokser. Jedna od pasmina koja se često navodi u listama koje imaju veze s odanosti prema ljudima je definitivno njemački bokser. Oni su neustrašivi i instinktivno štite svoje vlasnike od svih prijetnja. Na četvrtom mjestu nalazi se Rottweiler. Snažan, lijep, pametan i izuzetno odani Rottweiler pas je vaš vjerni prijatelj za cijeli život. Oni obožavaju svoje gazde i poznati su po čvrstini, odličnim zaštitničkim karakteristikama i spremnosti da za zaštitu daju čak i svoj život ako je potrebno. A sada slijede top 3 najodanije pasmine pasa na svijetu. Spremni! Na trećem mjestu liste najodanijih pasmina pasa na svijetu nalazi se Akita. Ako ste gledali moje prijašnje video zapise ili film Hachiko, tada ne trebam pričati previše o nevjerojatnoj vjernosti i odanosti Akita. Naime, oni su zaštitnički nastrojeni, poslušni i dobri prema članovima obitelji, te neustrašivi i uvijek oprezni prema strancima. Dakle, o Akitama bi bilo samo dovoljno reći kako su u svjetskoj kulturi simbol za vjernost. Na drugom mjestu najodanijih pasmina pasa na svijetu nalazi se Doberman. Dobermani su nadaleko poznati kao vjerni osobni psi čuvari i to doista i jesu. Oni su i uzgajani za osobnu zaštitu i kao takvi posjeduju sve karakteristike potpuno odanog zaštitničkog psa. I najodaniji psi na svijetu su njemački ovčari. Njemački ovčari su relativno nova pasmina pasa, a ujučarali su ljubitelje pasa diljem svijeta zbog svoje ljepote i odličnih karakteristika od koje je odanost definitivno na prvom mjestu. Oni su predani, vjerni i u svakom trenutku su spremni dati svoj život za vas. Od svih vlasnika njemačkih ovčara čućete samo kako nikada nećete doživjeti potpunu odanost dok nećete imati ovog psa. Jeste li uživali u listi top 20 najodanijih pasmina pasa na svijetu? Znajte da je svaki pas na ovoj ljestvici odlični i izuzetno odani kućni ljubimac te odabirom bilo kojega od njih zasigurno nećete pogriješiti. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!